Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moj novi video. Danas pripremam slani kolač od praziluka i šampinjona, pa ostanite sa mnom do kraja da vidite kako sam to ja pripremala. Ja ovdje imam 250 g šampinjona koje ću očistiti i otkloniti crne flekice, potom ću izrezati na kriške. U to sam sipala malo ulja i sad ću dodati izrezane šampinjone i pržit ću ih na srednjoj temperaturi tek toliko dok se sva tečnost ispari iz šampinjona. Evo, tečnost je se sva isparila iz šampinjona i one su dovoljno se upržile. Ovdje imam također 250 g prasiluka koje ću izrezati na kolutiće. Potom ću ih ovako stavljati u vodu i dobro ću ih oprati u vodi. Oprani prasiluk dodajem u šampinjone i pržit ću samo kratko još sve zajedno. Od začina sam koristila samo soli biber. I evo, ovo je dovoljno, to znači ne treba mnogo, samo da omekša prazilu zajedno u šampinjonima. Ovo treba ostaviti da se ohladi. Ja ću sad umjesiti tijesto. 300 g glatkog brašna, 1 kesica suhog kvasa, pola kašičice šećera, 1 kašičicu soli, 60 g otopljenog maslaca, u njeg ću dodati 150 ml mlijeka ili može također 150 ml vode. Ovo tijesto koje ću da umjesim za ovaj slani kolač ne mora da nam dolazi kao što nam treba za hljeb ili slana peciva. To je da krene da raste ili da se odmori. Evo, tijesto sam umjesila i sad ću ga ostaviti na negdje na toplo mjesto da se odmara. Tijesto je upola naraslo i ja ću ga sad da razvaljam sa oklagijom. Razvaljat ću ga na jednu određenu širinu koja će meni pasati za moju formu od 26 cm. Formu sam obložila sa papirom za pečenje i sad ću sad tijesto da stavim ovako i podizat ću ga do pola stranice ove forme. Malo ovako pritisnuti prstima da nam tijesto ostane po stranicama. I to je to, samo ću malo izbockati još sa viljuškom. I ovo ću ostaviti sa strane. Uz bijelo ću mutiti troje jaja. Dodat ću 150 ml mlijeka, 250 g kisele tavlake ili creme fraiche. Dodat ću soli, bibera i pola kašice rozmarina, suhog rozmarina. Ovo ću sve zajedno malo mutiti. Potom ću narendati 200 g gaude sira. Sad u ovu smjesu ću dodati ohlađene šampinjone i praziluk. Malo ću sve izmijeniti.
izmiješati da se sve zajedno sjedini ovi sastojci. Ovu smjesu ću istresti na tijesto. I na rasporediti. Odozgo ću malo ukrasiti sa cherry paradajzom, može bilo koji paradajz da siječete na komadiće i poredajte. Narendat ću ponovo 50 g preko gaude sira i posuću malo sa suhim rozmarinom, može također svježi rozmarin ako vam se nađe. Pernu sam uključila na 180 stepeni Celzijusovi. I peći ću negdje oko 40-50 minuta, sve zavisi kako čija rena peče. I evo kviče od razilka i šampinjona je već pečen, ostavit ćemo samo kratko da ostoji pa ćemo ga presjeći da vidite kako izgleda. Nadam se da vam se svidio i ovaj moj video, ako jeste lajkujte, komentarišite, dijelite ovaj moj video svojim dragim prijateljima. Vi koji se niste pretplatili, činite to, mnogo vas ima koji pratite moj kanal, a niste pretplaćeni, besplatno je. I to bi za danas bilo sve, dragi moji. Do sljedećeg videa i našeg novog druženja, želim vam svako dobro. Ćao, čao!